ljudi, među ljude, da se druči. I mi smo slučajno ovo večeras nazvali druženje. Jer on svojim obraćanjima, svojim predavanjima ima takav metodološki, pedagoški pristup da čovjek ponekad zaboravi da sjedi i sluša predavanje, nego više osjeća da je to jedno ravnopravno druženje kroz koje dobiva, dakle, dobiva savjete. Pa evo, ja vam želim još jednom dobrodošli, i naravno hvala vam što ste došli, jer to onda zadovoljimo znači raditi sve intervencija Pa smo zajedno ovdje da se opominjemo
se očistili, da bi nam pamet bilo vredi da se da Allah sluša. Jer njegov govor je najistiniji govor. Ali moramo priznati da malo Allah sluša. Čak kada je tamo čika Kur'an uči, ako pustimo preko televizije u kući opet, malo Boga sluša. A to slušanje mora na nas uvijek. Slušaj zakon, muzika, nakon se na njim. Šta god biceve pa ćeš se na njim. Znači, vrlo je važno šta sluša i šta naše dijete sluša. Vrlo je važno čak i dok je dijete majčin utrovi šta mati sluša. S čim se hrani i šta ima na sluša. I to utiče kao ne znamo ništa. To mu se uči sedmi dan, ne zadnji dan. Ono osjeća. I sad ovaj mini životinski svijet, sad nova nauka zove kvantna fizika, to dokazuje. I zašto se mi nekad u džamiji daleko ljepše osjećamo neku područje. Jer je ovdje drugačiji, ne ambijent sad, nego je atmosfera. Ovdje se lavo ime spominje, ovdje se njegova knjiga uči, ovdje se priča nekoj vjeri, a u kući, posto nekim kućama, gdje se sluša muzika, gdje ima glazbenje, gdje ima slika, onda tu nema melika, a melika to ne se svira. Ne mreš ti se razmiriti kako ti misliš, moraš sam letati, ili drogom, da pogodiš što više. Ali zapravo treba Kur'an, jer Kur'an je moć. Ono utiči. I kad imate sad neku kameru koja snima kvantite, kako se oni glasaju, nešto što je još manje od atoma, vidjeli biste da ova hava više ovdje nije ista. Jer je Kur'an Allahov govor, najistiniji govor. I bilo bi dobro, ja sam se uđavim to kada ovaj za sada učim Kur'an sa svojim žmatima. I vajski do sunca svaku ljudi. Prevodim ono što pročim, tumačim. Hoću da počnemo sa Allahom i Bogom, pošto je sveće, da se ponavljam se, bit će dobro kad smo tamo budemo, hoćemo li novi dan. Jer teško je sebe natjerati odlučiti, pa moraš sebi dati neku obavezu. Pa dadite vi sebi neku obavezu da izajdra ili nađe, bar jedne stranice, bar nešto iz Allahove knjige. Puna nam je glava svih šeitanuka, koji sve je jedna njegova, iz koje sad je virtualni prijatelj preko Facebooka imamo. Pa ono nam glava se očisti Allahovim govorom, jer taj govor utiče. Evo razmišljamo, probajte neka. Kad hoćete jesti, evo nam u granu, na jednom čorbu, na piku. Provučite ajde u sures. Probajte nam, da vidite kakva će biti ona, a pita više neće biti isto, neće Allah. Evo ja ne znam da si ima baš neko, drugo je samo mislila to koristiti. Ali probajte, recimo, ajde u sures. Jer će ta pita i čorba sigurno na tvoj organizam ustati, na tvoj pamet. Jer je to moć Allah. I ovom piku, kada dođemo na kliničku analizu, laboratoriju, ne bi bila jesna. Ona bi promijenila sata, jer pa Allah u Bogu uči. Jer je Allah sa riječi sve stvorio. Riječ je čudna stvar. I ponaš, šta je riječ? Ona ima svoju ruku, svoju moć. Kad ti neko ruku naša rekao, što se zacrveniš? Nije to šamanje, što se zacrvenio, vidiš da djeli. A kako tek ne bi Allah u Bogu tijelo, kad te obična riječ neće ja djeliti? Pa probaj, ne samo mi sila, zato da sam ih rekao, kad hoćeš jesti, ti rekao jednu nego. Nije to nisu, u ime Boga jesi kući, gdje ti zanijeti kako god hoćeš, ali ruči mi sinu. I kad hoćeš hajvanče zakrati, ruči mi sinu. Ne spomeni Allah o njima, jer onda će biti hajvan. Pa i god je da se hoće na to. Kome je ime ljubu, da budem iskri, ja nekad zaboravim iskri, ono jedne ime rekli, kakav se ja vam snima, ti zaboravim iskri. Pa je Allah o njime, ti jedan zaboravim Boga s njim. Ja se bar pitu, pa bar sam sebe šamaram na to uši. Kako sam mogu zaboraviti, jer mi to zaboravite i vi. I kad se vode, hoćeš nazvati, probaj me svima, pa završi kanuljima. Pa usku zikriš, mijenja voda sastav i voda pamati. Nije voda sama, jer poslanik rekao, kad se kupaš, ono bi se ovo zvo, ima voda svjedoke. Voda ima svjedoke, ima i mene, gdje ima na nebesima, nije u prostoru, ni kog četiri prsta da je šupnje. Sve je popunjeno lavo ovom vojsku. Mi mislimo da ovo postoji samo što vidimo. Redan šejh, kad bi ti sad bili u kući šta sve ima u zraku, umlo da znaš. Kad bi vidio šta sve ima u kući. I misliš da ja bi ne samo što vidim. Koliko ljudi tu sada razmišlja. Pa govorim o govoru, znači kad već, ako već hoćemo da je da nam dan nakon ne povedi, neka ti ga malo poslušam Allahu u riječi. Ona ima snagu. Skoro me jedna pita, pa sam rekao što je jučer odgovorio. Ne sluša je čovjek, sve u redu, djeca, nina, čovjek, da Bog sačuva izrata. Šta da radim, šta da učim, rekao, na ti
živimo, kad bi osjetili pomoć, jer Allah nas je kod nekog, mi smo sa islamom, sa Koranom postali popularni. Allah nas je uzdigao sa islamom, a ne zato što su Arabi nešto. To su Arabi. Bili su niko niši, ni za njih niko znao da postoji. Ko je znao za Arabi? Pravi, promjeno živimo. Pa su Arabi postali deska sila, postali najpoznatiji. Ali s čime sa islamom, sa Koranom, jer dok se država Korana, bili su glavni. S kojom mi se sad stidimo. I taj se stid u nam osjeća. Ono što sam bio da povijest mi sam istinom, opet ako se vratim na riječ, vraćamo se, ako ćemo uvezivati misli i riječ. I misao bez govora se osjeća. Nekada, u sjelu, nek neko sjedi. Ne mora ni priči, nek samo ružno misli i pokovaća na bilo. Hoće je Allah, puni mi se Bog. Njegova prljava misla u zraku, nek sam neku kameru koja snima misli. Vidio bi šta je njega jedan koji bi se imao. On misli, prljava misli, oko sebe sve se zatim. I ti što su tu nemeću priča da ne je bilo se. A ne kad dovoljno da sjedi i nikoli tebe čovjek, ne mora mi priča, vino ide. Jer on vino misli. On nije zaražen prljavim mislima. Pa je vrlo važno kaže, kad si sam paziš što misliš, a kad si među ljudima paziš što govoriš. Znači, kad si sam, nemoj se probati prljavim mislima. Jer i misao utiče na okolinu oko tebe. Kaže, jedan alim danas koji je bio, da već sad žive jednom u ovom ratu, tri doktorata je imao. Kad priča Halis, Halil Mertić, doktor, on je pričao, ništa on. On kaže, kad hoće vlasti 15 minuta, samo gleda džematu. I gleda, gleda, kaže, raspraće i sebe džematu nije nikdo koji. Zamislite koju on energiju ima pozitivnosti. Da on raspraće svoj džamu. Šta mislite kad iz njegovih sad usta nešto izađe? Koja je to ljepota? To je me. Ali to ne može raditi na sebi. Moraš biti unutar koliko čist, moraš platiti. Ja sam jednom onda bio u Visku, da bi bio Šej Munić. Rahmetullah, ali spominjem dobrog čovjeka, zato što je poslanik rekao. Kada spominjete dobrog čovjeka, bereket se Boži odmah spusti na to mjesto. Pa kad vam nešto u cijelu vidim, vas to iza spomeni. Allah, poslanika, šeha koji će derviša plaća i ostale dobre noge koji ima još uvijek posao. Pa širi kako se prijelo poboljšava. Jer je Allah spustio rekli, Allah je iznos svih bolstva i je nebija. Kad spomeniš nekoga koja je u vezi sa vama, i mi smo tu sjećaš mora sad nikom nije govorio. Niko je sve šutno. A ta šutnja je bila nekoga. Čekaš šta će šeji progovoriti. I dobro je bilo da nisam ni progovorio nikom. Sam nas ustali kuće, ali će bilo na bolje nek sjeti da smo puno cigali. Jer je sveti bolje sada da neko pogleda. On te liječi po rege, svojim pogledom jer te gleda sa bismilom. On te iz ljubavi gleda, on ti želi dobro i on te čisti svojim pogledom. A neko te mora i vreći. Neko sam sebe vreći, koliko se odguru. I moja i djeva, kako će se spomenuti, toliko misli, toliko je sebi pripisali, je potrebno da sam sebe vreći. Pa je vrlo važno i s kim se druži. Zato je rečeno, čovjek je s onim koga i bit će nakon dan sa njim. S kim se odreći, za kim se svoje srce vezu. Ali nakon kakvi si, takvi ćeš odbiti tražiti. Pa je zato, hajde, to što ovdje gdje se znači sliče, biti u dobrom društvu. Čak i ako gledaj, budi s dobrim ljudima da osjetiš tu ljepotu. Koliko misao, putići da li djela loša ili dobro. Čak sad nova nauka otkriva da moraš se liječiti sa pozitivnim mislima. Ako si bolestan da se moraš liječiti, da si koliko imaš tu snagu. A moraš i oboliti. Vidite šta je Hitler poradio sa svoja tri negdje. Zatvorio jednu čelik i rekao im vama. Kroz ovu lupicu ću vam sad puštati otrovan gaz. Za 5 sati ćete umrti. Na te nane ćete umrti. Znači šta se desi? Dvojica su umrli, a treći poludi. A ništa nije ulazilo. Obični strah. Obični strah. Ali od misli, oni su umrli od misli. Jesi razumiješ šta je misao? Koliko ona čuda, čuda stvar. Sa znači obrata kad ti pozitivno misliš, a nas je poslanik naučio da uvijek pozitivno misliš, jer je rekao da vjeri kada ne vjeri kada. I kad je loše, ti se crpiš, kad je dobro zahvališ, uvijek dobiješ. Kad je samo moje vjeri. Da to nije ovako nadal, da je optimizam što nam poslanik daje nebe, vjeri, nikad izgubi. Pa i kad jede, on ti s njimom jede, on je ono jedini i bade. Kad gleda, vjeri,
sa ženom kad ima odnos i to mi je važno. Ne, znači, njemu je sve važno. I kako onda nema pozitivno misli? E, hvali nam ti fini misli da bi onda mogli fino govoriti. Jer ne vjerujem ni loši misli, ne vjerujem fino misli. Moraš jedno vrijeme šutiti i sebe će izaći ono. Svaka posta miriši na ono što je u njoj. Jedna je bijela nevista sve krvu da otrije. Slušaj što znači i misli i priči. I došla po pekaru, kaže, ja su u povjerenju dajem otrovo. Kaže, što će otrovi? Kaže, da sve krvu otrije. Kaže, ja, pekar, vidio je on u čemu je problem. On joj kaže, ako slušaj, ako je otriješ, skonda će ga se to uradila. Nego evo je bolju ideju, kaže, koji? Evo tebi otrov koji mjesec dana djeli. Pa neće skontat niko da si je otrovala, nego da je ona na kanale će ljubom vam ubijati. Ali za to mjesec dana, evo ljubavi sa njom, fino pričaj, spremi ju, budi pažljiva prema njoj, družite se, da ne bi niko skontao da ti ne mrziš da si otrovala. Kako je ovaj potekar bio pametan, duhovni vječni. I ona uzela taj, tu tečnost koja dao potekar i dao na njom rankom. I družila se, i pričala, baš ono da ne skontaj. I nakon mjesec dana došla po karu kazat, naša je šta je, ne bi ja nju više probala. Ja bih sam toliko zavolila, kaže, mi smo se bližile, kaže, znao sam, kaže, te nisam nikada otrova, ovo će se zanim odjela. A šta je pojenta? Hvali i to obuže na te pozitivne misle. To je ono, kad ti skontaš od tebe neko ne voli, pa kako pođeš vrsti, još nisi ni razumio da li ne voli. Već da unaprijed sudiš, unaprijed misli koveš kako ne treba. Nisi ga još upitno, ni popričao sam ga, znam ja, on mene ne voli, ne voli, ja to znam već. Nema nam jel povijek. Nisu čovjeka ni jasno mi popričao, ne da mi imao, jel to baš ti mene ne uviš? Već kao sudija švrc, već hafiš proti njega. Već to na tebe utiče. Ta misla koja u tebi postoji, ako je se ne kutarišiš, umrćeš za njom. I neš nikad osjetiti slast i badeta i života. Evo, uzmi primjera dva. Imaš, recimo, misao da se nekom osvijetiš. Hoćeš da se osvijetiš. Nek to 10 godina uradi, 10 godina će jer ti je uvijek ona unutra, kao bolest, kad imaš kako ne žariš, ima kako sad za uvijek. Dok god ti uvijek ne riješiš, žava vam prošliš mnoge tablete. Znači moraš riješiti problem, gdje je problem? Ili uzmite čovjeka koji želi da učini si nauku. On je sam po tim pritiskom. On to želi. I on vam sve ovo vade, sve to redu, ali on pod pritiskom tebe. Znači mora se pokušati riješi problem iznutra. Zato, jer nije čudna stvar kad nešto odlučiš. Ali da sam jedu žena prima što mi je naopako, što znači kad nešto umisliš. Jedan je došli jednom se žali na sigre. Kad ja bi se njemu osvijetio, a on me kaže što ga je došao pitat za sad, ne mogu se osvijetiti, ne imaš te doka. Znaš, ovo je posebna nauka, sad je toga puno zastupljeno. Ko kome je pravi? Da Bog sačuva, ovi što riječ, oni najbolji znaju koliko je to. Ali što je se desilo? Onda ti ga svaki kako se on imao rastavio, on je ovako nešto stavio učinu. Ovaj što je tražio savjet, ovaj. Ovo mi je, što je imao problem sa sihirima sa osobom. I on kako je se rastavio, ne vidio nešto uđe, ako je to samo će bolje ovako izgledi u kukuvaciju. I kondo, vidio li meni sad nešto, neki čvor, neki vrst sa sihirama. I on to bačio u kukuvaciju. Sada vam već pomalo zraste sa mislima, šta je on meni, nešto je bilo nešto zavijezano. Sve je pomalo pod ovim krivom, dok se nije pošao prijec. Evo, sin, djel, vidi ga šta mi kaže to radi. I ja kaže, idem vidjeti, kada je neki drugi umri, vidi vidiš šta je ono kuri. Kad ništa bilo opće na Marac, nema ništa. Ali ono je izgledan u Hrciju, dok ti misli. Zato je važno, da li mislimo dobro ili loše, što bi rekao. Znači, ti ono je 70 dana razloga na to, misliš dobro da ne misliš loše. Jer ako budeš mislio loše, i bit će loše. Ako ti samo misliš da ne, i da ne imaš, neće nikad imati. Jer kaže, ako sami ko bude jadko, uvijek će naći nešto. Ko se bude žalio, on će uvijek imati problem. Pa ja vam će kada reći, vam ba, dobro je mašala, pa on reći šta ti je odpala. A ne moj kuk. Jer ako dobro misliš, zašto oni što gledaju, znaš što oni djeluju na sobu, znate što? Evo najveći imamo ljudi na televiziji.
sad nazovite, hajde ne bih da ne kažem da Vesko, on šta se. Kad jedna ciganka je odredila, kaže, šta ima za mene, kaže, da ti kažem ti si mnogo nesrećna žena. A ona kaže, pa da sam nesrećna sinoć na lotu dobila. Stani, kaže, nisam završila, ti si nesrećna žena bila. A šta se hoće reći kroz to? I horoskop i astrologija. Daje neku nadu, optimizam. Oni koji imaju nadu, ako imaju ovu optimizam, vjeruju. Onda će tražiti kroz horoskop, kroz ogledanje, kroz zapise, ne znam prošlo. I onda će se na to osnovno budući biti dobro. I kad tebi ona preko televizije kaže, u maju i u krajima bila, u toliko i toliko sad, odletno je pokući, radi to i to, krenut će, bit će ti dobro. I ti njoj 100% vjeruješ i bit će ti dobro. Znate što? Zato što vjeruješ da će ti dobro. Jer ti sebe kad je dobro rekli, ti si već u kuru da imaš nešto loše. A doktor kaže, na boj se nije to, nije to opasno. Ti si odmah ozdravio. Jer je vrlo važno da ti dobro nisam rekao. I kad ti hoća zašiši, pa držiš na zašiši od nas. Mora ti biti bolje samo zato što vjeruješ da će ti dobro. Jer ti sad vjeruješ u zapis. Vjeruješ da će zapis koristiti. A kad bi vjerovao da Bog riječi, onda bi još jači bio, nego onaj zapis. I to od sam nisam, koliko ti vjeruješ da ovdje se osjeća. Što je šetan bježao od onega? Zato što on toliko vjerovao Allah, toliko čvrst bio u tebi, da ne mene ni osim Boga na njih štete ni koristi. Nije da mogu, kao jedan kad je došao jednom našem tamo čarapu, preciznom, čvrstom, možem, pa kada ja uvnijem taj jedan velik, bit će mi vam, ode sve, pa nema, uvni, nisi, dušan, i sad sve ode, šta će uvatak, da bi ona rekao, uvni, ne šta da vam, šta će ti pitati, šta će ti pitati. Nema ti šta više pričati. Jer to što ti u sebi nosiš, to drugi osjećaju. Kad ti putem ideš, kad žena ide putem, isponosi se što je Bog stvorio da muslimamo, što je pokriveno, to će osjetiti oni drugi, a i osjeti će ga i svi. Hoće lavno osjetiti kad ti se odvažno osjećaš, kad pašćene osjeća kad te je strah. Kašćene osjećaš, ne mi ljudi osjećamo. Zato kad ti, taj isti Omer, radi Allah, on je toliko bio, kaže, kad mi sad Bog otkrio agenta, ja ne bi ništa jače muslimam. Toliko je vjero u Bogu, jer je jedno vjerovatno Allah, drugo je vjero u Bogu. I više vjero u šeitanu nego Bogu. Na 90 mjesta Allah u Kur'anu govori ko daje večera se hafiz, ne ušao, ko daje neće zbog, Allah će nam jedni. Pa šeitan je jedno se strašio u Kur'anu, Allah govori i opet na šeitan više bile. Ovdje je problem ubjeđenja. Ta misao formira nas, na nas utječe. Pa je zato, Allah je sam rekao, nije to mu'min hajru min amelu. Ono što ti zamisliš je bolje nego ono što uradiš. Jer ono što si zamislio je jače nekad uradiš, sve dok ne uradiš. A amelu munafika hajru min nije. A djelo munafika je bolje nego nije. Jer on ima prljav misl. Ima prljav nije. Znaš što je bolje nije to djelo. I što ću kako ja za nije to nisam uradio. Pa ona je nije da čisti. Kad ti odlučiš pomoć čovjeka, odlučiš da ideš u džami, odlučiš da uradiš neko dobro djelo. Sve to kad mu uradiš, ne vredi šeitan napraviti. Jer Allah zna šta si za njih. A već kad uradiš šeitan, mora kakati, pa vidiš ti si dobar čovjek. Već to mora te obrađivati. I već to moraš sad na umisku. I moraš pohvaliti svoj nije. Da me razumijete, volim da me razumijete. Da je nije taj jači nego sam djelo. Jer ako ti dođeš i sad vidi narod kako se nešto dobro radi, pa tebi tako i toga je zvore. Već se osnovno narod je. E to je ta čudo od misli, šta, koliko one djeluju na insana. Pa je kaže, kuru jamila nijeti, već se svak radi prema svom nijeti. Pa i da amela, da mogu na amela, da je prihvati nju. A kad djeluju, uradi, dobro djelo se ti slasno se. Svijet, evo, ovo je ono kad ti kažiš seva, jeste s tim kad pita nema što seva priči. To je dozirno mi seva, nema što seva priči, je ovo rukov seva. Kakav je seva? Znači, to je taj njegu, to je to što tebe čisti, jeste taj nije. I ta misla, ali ti misli, kako budeš mislio, tako ćeš govoriti. A kako budeš govorio, tako ćeš i raditi.
životu. Kao i ona žena koja je drugu troši, ovaj da pije, ovaj da znao čini, ovaj da laži. Evo, kupite ljude koji vole ovako, oni to nam u svijetu. Pa je bilo dobro da se ne nešto lijepo namiri, ali sve polazi od misli. Moramo sve ih vraćati, čakom je najbolje. Naučio sam da više godina ovdje, nije treniran čitav život. Čitav život moramo razvijati ovo ovdje, da pozitivno mislimo, da iskreno mislimo i da nešto što zanijedimo, da dobijemo naši zbog čega hvala. Jer ima nakon pravo, neće nakon. Jer će Allah reći, su mi da vidi oni koji se prikazuju. Eto, to je moć misli. Znači, ti kad gledaš, vidi se na tebi, ima u tebi ljepoti, osjeti se to. Osjeti se samo tvoja pojava, da li ti ima iskrenosti ili obmane. I kad govoriš, onda bi trebali gledati kako govoriš. Nije važno koliko govoriš, nego šta si rekao. Jer neka jedna riječ koriđa ne opušta. A četiri stvari se više ne vraćaju. A među njima stvara je izgovorena riječ. Kad tražiš dozvore, nema popravo, već si rekao. Zato kaže žena, ja vam izreka, ako je na Facebooku, to sve sad ne bacio, kaže, prije nego što pustiš jezik u govor, provjeri je on za zvuče. Da, onaj, vidiš da funkcioniši. Pa da paziš kad ćeš kazati. Zato, po govoru smo ne vidjeti koliko čovjek razmišlja šta je u njemu. I od te navike dolazi naš karakter, naša ličnost se formira, a sve potiče od misli. Iako ima 50% onoga što smo naslijedili, ali ovo je 50%, ti isti Arabi bili su takvi kako su bili, ali uz poslanika su dobili sasvim druge dimenzije. I vi, kad se pored fini ljudi, kad se društva fini, bez obzira koliko se imaš negativno, koliko si škrt, koliko si ljud, i ne znam, dalje, kako imaš loših osobina, uz fine ljude zadobit ćeš fine osobina. Pa tada ćeš se osjećati fino ponovno kad nisi toliko predavno finisa. Nek se na njemu imaš, osjetit ćeš miris. Ili tamo kudi ti se puši, smrdit će to ham. Jer tako ćeš usmrdit svoju dušu, a skudiš dušio sa loših ljudima. Pa će biti sve jedno. Pa je bolje da budemo vjernici, jer kaže vjernik kad presali, zemlja se radi i će biti ukupa. Nebesa za njim plaća. Ona se gdje izda drugoj zemlji, ovdje će, kaže, reći vidi, naće se žena zemlja miksa. No ovdje gdje će vidi biti ukupa. Jer je vidi taj jedan je dobro. Najveći optimizam. I posljedno sad u ovom vremenu informatike i ovoga svega ludila, ako ne bi imali da natiramo se da pozitivno mislimo, da fino mislimo. Jer šta imamo kad ružno mislimo? Samo nešto govorimo. I ako neš halali, neće ti ništa biti lakše što nisi halali. I ako ga budeš hleo, neš ništa dobiti sa hlijekom. Pa bolje da dobro činiš, pa možda ga izliječiš. Pa bude dobro i tebi, i njim. I kad budeš tako ugledala kao što bio pingan, onda on je univerzalno ugledala, kojima se svi mi ugledamo. I tako su veliki ljudi, kad ti dođeš, fini ljudi, ti odmah onda koliko ne vadaš. Jer si došao kod ugledala. Treba nam takvi ljudi u što nema i na petu, nego treba doći u život do njega. A naći ga prema svojoj iskrenosti, kada ona rekao da mi vidi iskrena čovjeka, kada budi iskren pa će naći se. Znači budi taj pa će Allah uputi, Allah uputi prema tvojoj iskrenosti, naćiš iskren, jer će biti zavod s njim. I misliti da si napravo na putu. Zato jedino koga šeta ne može zavod, jesu iskren. Jer on pravilno misli, nije očinjen. Nije opsigren. Iskren je nebrzati. Ilaj vati mnom muhlasi. Pravi iskren je nebrzati. A može pobožno. Ali ne može iskren. E to je to kad ti sa sobom pričaš kao si prema sebi iskren. Lako. A je učinu da drugo vlačiš. A što sebe vlačiš? To je najgore da čovjek sam sebe ono osmišljava. Evo da prvodim kraju. Znači, govor Allah je najbolji govor, onda govor Pejgambera, da od njega nešto kaže i on. Jer on je istinu govorio i kad se šalio i kad je ljud bio. A onda da govorimo o finim ljudima, da je fine ljude spominjimo, ako već treba da zikrimo ljude, da o njima pričamo. A da prestanemo zikriti, jer mi najviše ljudi smo stvarati na hiljadu se što spominjemo one ljude koji ne vole. Baš mi spominjem, što je rekao jedan kada je jedan govorio, kaže, nemoj se ljudi kad ti neko govori, prije ti usu većinu.
jer svaka radi šeitan koristi priliku, čini šeitan. Kad si previše vesel, kad si previše dužan. Moraš samo sebi dolagati, na obrajstvo. Od velike duge mnogi skrenu, pamijeti, nego od velikog veselja, jer nema veselja u kontroli, kad si previše radosti. Zato je vjernik uspravan. On se ne jeli, ide uspravan. To je ravnoteža. Pa kad si ljubav, neko ovo nam padne. Ja te uja skopala, uhvati se za usta. Šut, čekaj da dođeš, sad ti bolim to govori. Kaj je što čitaš, što si to rekao? Mnogi su izgubili javne zbog nekih riječi. Što si mora pošto to kada? Drugo kaže, nemoj obećavati kad si vesel. Znaš kad je fino povećaš nešto, da, u rad, kad se sutra probriš, kad je vesel, da vam ti obećaš. A bilo ti sinoć bilo, nisi sutra da mi ljudi. Pa dobro, što da je, hoćeš ti nešto rad, nemoj, kad si vesel, čekaj da ti stvarno se zavedi, pa će ti onda reći, moj ću ti uvijeći. Mnogi tako vrijevaju, situacija je čudna. Pa evo, zapamtite ovu izreku.